gledam na cjelokupnu priču da je to borba dva ega i dva brda gdje ispašta država, apsolutno nevjerojatno da ključne instance ove države godinama zapravo već sjedite samo imenovanja dijelova i članova diplomatskog zbora, da smo bez veleposlanika, konzula, generalnih konzula i tako dalje. A već i dulje vrijeme se to reflektira u sigurnosno-obavještajnom aparatu i apsolutno to govori o nezrelosti tih ljudi koji nas vode. Ako je, kako ste rekli, nemam razloga sumnjati, predsjednik pozvao premijera, hvala Bogu da je, trebalo je davno sjesti. Međutim, bez da se ljutite, opet ću objektivno pokušati secirati stvari. Mjesecima kod nekih od vaših kolega i godinama čitamo kako njih dvojica nemaju zamjene. Kako je to najbolje što Hrvatska ima u smislu političara, u smislu vođenja politika i koji cirkus imamo. E sad, pitala je kolegica Ana, koliko je to moralno što se radi. E sad, pitate se svi vi, pitam ja cjelokupnu javnost, koliko je moralno čitati mjesecima i godinama da su ovo perjanice hrvatske politike, a istodobno imamo situaciju u državi, igranje sa nacionalnom sigurnošću na način da se država vodi onako kako je ne bi šestogodišnjaci vodili.